uvijek potičem ljude da razmisle kakav je ritam prehrane bio, kakav je ritam odmora, sna. Ne moraš biti rob, trebaš jesti uvijek u isto vrijeme, spavati 9 sati, uvijek ustajati, ići spavati. Mnogi ljudi si to ne mogu priuštiti, neki rade u smjenama. Poznajem neke ljude koji imaju 2 puta tjedno na terenu, recimo noću, ne mogu spavati, ali oni imaju ritam i čak i za te dane imaju neko rješenje i to jednostavno se pokazuje dobro. Dakle, ritam prehrane, dobra hrana, nemoj simplificirati, nemoj banalizirati, nećete ako se loše osjećate, sad ništa nije važno, sad mogu jesti što hoću, ne moram ništa nije. Baš tada trebaš biti uporan, malo po malo i evo nas u proljeću i onda najčešće za većinu ljudi kraje takvog stanja. Čuo sam nedavno na radiju kako zapravo struka kaže da će velik broj ljudi se susreti sa tom oblikom zimske depresije na kraju zime i čuo sam podatak da će zapravo 80% njih se izvući bez posljedica. Ja bih rekao da je, ako gledamo skupinu sportaša, da je to gotovo 100%. Jednostavno, sport je savršen i bavi se njime.